Hum na Sutli, mala općina s velikom industrijom. Ovdje se od stakla živi već stoljeća i pol. Ono je simbol mjesta, izvor egzistencije, a može se pohvaliti i mnogim drugim projektima, tako i postrojenjem za pročišćavanje otpadnih voda na koji su i mnogi zavidni. Definitivno prvi koji smo nešto takvoga napravili na jednoj razini suvremene tehnologije, koji sami vidite ovdje, evo nalazimo se, sve oko nas plivaju fekalije, da tako kažem, međutim vidite da nema nikakvih mirisa, znači da je savršeno postrojenje odrađeno. Mi smo taj projekat realizirali uz potpore europskih sredstava, otprilike cirka 500 000 eura, imali smo potporu Hrvatskih voda i uzeli smo određena kreditna zaduženja kao općina, tako da smo mi kompletan projekat isfinancirali. Mogu slobodno reći da u ovog trenutka možemo reći da smo plasirali cirka 12 milijuna kuna u ukupni projekat, što ovo postrojenje gdje se sada nalazimo, što u izgradnju glavnog kolektora i što u daljnju izgradnju ovih pomoćnih kolektorskih uređaja i naprava koje radimo u hodu i gdje nastavljamo priču da što više naselja, što više građanstva povežemo direktno na sustav, tako da evo još malo pa nećemo imati u ovom urbanom dijelu Huma, nećemo imati septičkih jama. Osim ove investicije u ovom trenutku još je mnogo drugih koje se provode na području Huma na Sutli. Pa evo, mi u ovom trenutku provodimo nekoliko još investicija na području općine, od gradnje novog stupa uz jednu županijsku cestu, to ćete moći vidjeti, cirka 400 metara, čime smo praktički dobili jednu poveznicu od Gornjeg Huma prema Poredju u dužini preko 2,5 km, tako da smo time praktički omogućili ljudima sigurnije kretanje, a normalno onima koji su u prometu vozilima sigurniju vožnju. To je projekat koji financiramo praktički najvećim dijelom iz sredstava svog općinskog proračuna, a djelomično smo potpomognuti od županijskih cesta. U tijeku je izgradnja glavne vodovodne mreže kroz Hum na Sutli. Izgradnja glavne vodoopskrbne mreže, znači to je nastavak priče koje smo davno započeli, svake godine se investira poprilični iznos sredstava u gradnju vodovodne mreže. Jasno da su tu najvećim dijelom sredstva Hrvatskih voda, koja su praktički izvorno europska, da smo u ovom trenutku pri završetku dviju vodosprema, izgradnje dviju vodosprema na Veternjaku i Prišlinu, a u ovom trenutku jednako tako započinjemo glavnu vodovodnu mrežu prema Brezno, pa dalje Prišlin za Luk. Investicija je prilično velika za naše uvjete, to je cirka 5 milijuna kuna, što nije malo. I time idemo korak po korak ka finalizaciji da može biti Hum jednog dana opskrbljen vodom iz vlastitih izvora, ali u potpunosti bez velikih gubitaka i tako dalje, da se približimo svim građanima jer voda je nužnost. Razvijena općina, zaposleni ljudi, visoki natalitet. Općina Hum na Sutli po svom je zemljopisnom položaju većim dijelom okrenuta prema Sloveniji i Srednjoj Europi. Možemo slobodno reći pravo gospodarsko čudo, ne samo Zagorje, već i cijele Hrvatske. Sve su to nekakve razvijene proizvodnje u manjem i većem obliku, sve su one u osnovi oslonjene na osnovnu branšu, a to je staklarstvo u ovom kraju, znači proizvodnja alata pratit će uslužne djelatnosti koje prate našu osnovnu proizvodnju i svi oni kvalitetni majstori i poduzetnici razvili su se u tom dijelu, oni se danas nazivaju obrtnicima, međutim to su sve lijepe organizirane proizvodnje od jednog pa do 30 zaposlenih. Iako je zaposlenost velika, ipak za neka zanimanja nema radnih mjesta, dok druga nedostaju. Možemo biti zadovoljni da relativno je dobra zaposlenost, jasno ima struka koje ne mogu naći svoje mjesto na ovim prostorima. Ja to obično kažem, društvenjaci, za njih je malo teže, ali sva tehnička struktura gotovo da može naći mjesto, jer mi smo područje na kojem su upravo locirane tvrtke koje se bave određenim preradom određenih materijala i određenom proizvodnjom koja iziskuje upravo tehnički kadar. Tako da evo, nama ne trebaju konobari, fizioterapeuti, evo imamo viška i određenih profesorskih zanimanja, ekonomista, ali da još uvijek možemo zaposliti inženjere strojarstva, elektrotehnike bez problema. Veselimo se svakom posjetu Humu na Sutli, jer svaki puta dočekuju nas novi radovi i sve više investicija, što u javnom, što u privatnom vlasništvu.